Brođani od sinoć imaju prigodu prvi puta u svome gradu uživo pogledati kako izgleda originalna japanska tehnika izrade kilta. Izložbu japanskih rukotvorina ugostio je Muzej Brodskog Posavlja koji je otvorio Keiji Ide, veleposlanik Japana u Hrvatskoj. Daleki Japan nikada nije bio bliže. Kilt je naime tradicionalna japanska vještina, prenosi se generacijama još od antičkih vremena. Oblik je umjetničke rukotvorine u kojem se mali komadići materijala spajaju u kilt živopisnih motiva. Počelo je naravno kao rukotvorine uporabnih predmeta, dakle kada se od malih komadića platna izrađuju prekrivači, osobito uglavnom troslojni, dakle s gornje strane su ti motivi koji su onda izdizajnirani, u sredini jedan sloj vate ili vune i onda još postoji donji sloj koji to sve drži. I od tih uporabnih predmeta kroz godine je došlo do toga da su ovo sad samostalna umjetnička djela koja su doista ističu svojom i minucioznošću, umijećem izrade. Japanski kilt ove godine prvi puta predstavljen u Hrvatskoj, zahvaljujući suradnji Hrvatskog muzeja turizma u Opatiji, udruge japanskih učitelja rukotvorina te veleposlanstva Japana u Republici Hrvatskoj. Kilt je dio tradicije na sjeveru Europe i u Sjedinjenim Američkim Državama, no kilt zapravo dolazi iz Japana i mi smo počeli izrađivati takve rukotvorine. I to zato jer imamo dugu tradiciju izrade kimona. Kimono odjeća je preljepa, a kada bude stara i neupotrebljiva, mi je pretvaramo u kilt. Sada je u Japanu izrada kilta jako popularna. Ideja o izložbi započela je u Opatiji. Na inicijativu udruge japanskih učitelja rukotvorina poklonili su Hrvatskom muzeju turizma niz predmeta. Od ukrasnih do uporabnih plijene šarolikošću, nizom simbola, kvalitetom i studioznošću izrade. Prekrasna izložba, zaista nešto novo u našem gradu. Ja sam oduševljena. Nemam riječi, predivno. Puno truda i rada, jer to je stvarno nešto, nisam tako nešto vidjela, jako je lijepo. U znak zahvalnosti izrađivačice kilta uklopile su i poneki hrvatski motiv u svoje rukotvorine, a to je ujedno i veliko hvala Hrvatskoj za sve donacije Japanu 2011. godine u vrijeme tsunamija. U znak zahvalnosti i divljenja Hrvata ova izložba trenutno na svojoj slavonskoj turneji bilježi rekordan broj posjetitelja. U Muzeju Brodskog Posavlja možete je pogledati sve do 14. studenoga.